Pozdrav ekipa, evo sad ću vam pokazati kako možete dodati u svoj postojeći trening dodatnu vježbu, a da bude povezana s onim lančićem, da bude dio kruga ako se radi o okružnom treningu. Znači ovako, stisnete tu na kalendar i sad ovdje već ima postojeći trening, otvorit ćemo taj postojeći trening i zatim ovako tu na kraju, ovdje vidite da je on povezan sa lančićem u super seriju. I onda ovako na kraju tu možete stisnuti ovaj Add Activity, tu ćemo sada dodati jednu vježbu, evo dodat ćemo ovaj Hip Bridge, kliknemo na nju i stisnemo Add Today. I sad je ona dodana ovako na kraju, ali nije u sklopu cijelog kruga, nego bi vježbe se prvo ove gornje odradile, a zatim bi ona išla u 3 serije ovoga posebno. Ako želimo dodati da bude kao dio kruga, onda ovako držimo malo duže na nju, da se pojavi ovako sa strane ova kvačica i zatim stisnemo tu gore Select All ili tu na ovaj superset. A mi sad ovako dodati u ovaj superset, tako, i zatim dole stisnuti ovaj link da se poveže sa svim vježbama. Evo ga. I zatim je dodana i ova vježba Hip Bridge kao dio kruga.